Demokratizacija, digitalizacija, stožeri, potresi, antikorupcija, građanski odgoj, otvaranje podataka koje država drži zatvorenim. Ili tamo neko civilno društvo. Tko su ti? Stalno nešto objavljuju i analiziraju, kritiziraju, komentiraju i traže promjene, organiziraju akcije i prosvjede, potiču javne rasprave, volontiraju, pozivaju na djelovanje u javnom interesu. Ukratko, ne daju mira onima koji bi samo htjeli vladati i da ih nitko ništa ne pita. Civilno društvo znači da se građanke i građani udružuju i slobodno organiziraju u inicijative i udruge kako bi djelovali na društvo i politiku. Organizirano djelovanje građana omogućilo nam je 8-satno radno vrijeme, pravo glasa i školovanja, osiguralo je pravo na informacije, pravo na ostvarenje životnih partnerstva, a bez organiziranog djelovanja građana prostor naših prava vremenom bi se suzio. Civilno društvo jedan je od stupova društva i demokracije. Poticanjem građanskog udruživanja i rada civilnog društva osnažuju se i razvijaju zajednice u kojima živimo. Aktivne građanke i građani su nositelji promjena, korektivi vlasti i štit protiv onih koji žele zatirati ljudska prava i slobode. Nijedna pozitivna promjena ili unaprijeđeni život nisu se dogodili bez društvenih pritisaka koje su građanke i građani iznijeli. Nema društva bez civilnog društva. Pronađite i vi u njemu svoje društvo.